Lijepi pozdrav svima. Hvala vam evo, na strpljenju danas. Sada bismo prešli na razne druge gradske teme. Vjerujem da i vi imate pitanja. Ja bih htjela danas otvoriti redovnu konferenciju za medije sa temom do koje nam je izuzetno stalo, a to je inkluzija djece s teškoćama u redovne programe i u naše vrtiće i škole. Bilo je nešto već o ovoj temi riječi proteklih dana, pa mi se čini da je važno da se sada na to osvrnemo sa punom informacijom kako bi sva javnost bila informirana. Podsjetit ću da smo krajem prošle godine kao grad Zagreb, odnosno naša gradska skupština, usvojili akcijski plan za unapređenje inkluzivnog obrazovanja, kojim smo se obavezali da u 2 godine pokažemo vrlo jasne iskorake i što se tiče inkluzije djece s teškoćama u naše gradske vrtiće i isto tako u osnovne i srednje škole u gradu Zagrebu. Ono što sada već možemo pokazati, a radi se o manje od 1 godinu dana od kada smo usvojili taj akcijski plan, je da smo na ovogodišnjim upisima u gradske vrtiće upisali 50% više djece sa teškoćama nego prošle pedagoške godine. Dakle, radi se ukupno 417 upisane djece, preko 80% od svih zahtjeva koje smo uopće primili.